Ponoviti malo lekciju, 76 sportašica i sportaša bilo je iz Hrvatske, dakle, na ovom EYOF-u. Čuli ste već, donijeli smo, dakle, fantastična ostvarenja, donijeli smo, znači, medalje kakve nismo do sad imali na ovom natjecanju. Dvije su zanimljivosti cijele te priče. Jedna je, dakle, da su ove medalje došle iz samo dva sporta, iz atletike i plivanja, i druga, koja je još pomalo nevjerojatnija, rekao bih, za hrvatski sport, a to je da su nam 8 od 9 medalja donijele sportašice i jedan zalutali mušketir je bio među njima. Nažalost, danas nije ovdje s nama jer je morao se posvetiti nekim drugim stvarima. Bili ste blizu i drugog plana, ja? Pa da. Da, bila sam blizu, stvarno mislim da je rezultat stvarno ok. Moglo je biti bolje, ali sam zadovoljna kako je sve prošlo, tako da mislim da je sve ispalo super. Ušla sam u kvalifikacije s 5. rezultatom, ali završila sam druga, jer šprint je takva disciplina gdje se s malo koncentracije, kad malo odletaš, sve se da promijeniti. Uglavnom, presretna sam i pa natjecanje kao natjecanje, odlična atmosfera, ekipa, stvarno je bilo ono, doživljaj izvanredan i presretna sam. Novi osobni rekord i blizu hrvatskog rekorda, tako da odlična utrka. Pa tako je, da. Da čujemo malo kako je bilo cijelo to natjecanje. Pa evo, nisam očekivala zlato, očekivala sam možda broncu, nakon što sam se jedva ušla u finale. Ali dobro je završilo, evo, zlato, osobni rekord i skoro državni.